Pa prošlo je sasvim korektno, pazite, taj plan, pošto je bilo nekih sugestija i primjedbi... Bilo prigovora, sugestija. Da, ali hoću da kažem, bilo je recimo nekih primjedbi u smislu uređivanja puteva, nekih tamo šumskih i atlaskih, to nije predmet prostornog plana, tako nije. Da su te neke primjedbe neosnovane. Bilo je nekih 15 primjedbi, uglavnom je to da se proširi građevinsko područje za još poneka parcela u pitanju i takve i slične primjedbe smo uglavnom mi kao obrađivači plana prihvatili. Javna rasprava je protekla, dakle, juče u Velikoj sali Skupštine. Kažem, bilo je ljudi koji su došli da obrazlože te neke svoje primjedbe i sugestije, većina njih će biti prihvaćena i mi ćemo, odnosno nakon sada ove otvorene sednice, sledi zatvorena sednica Komisije za planove gdje će se staviti tačka na te primjedbe, odnosno znači se koje su konačno prihvaćene, koje ne. One koje budu prihvaćene bit će ugrađene u taj glavni dokument i takav dokument će biti opet prosleđen ministarstvu, jer i s obzirom da se radi o zaštićenom području, dakle i taj dokument ide na saglasnost. Gde se dodirujete? Ima li, recimo, da zaštićeno područje podrazumeva to, a da ste vi možda hteli ovde u planu za Zavojsko jezero da nešto uradite, pa kao ne može. Ima li nekih problema između parka prirode, zaštićenog područja i ovoga što je na Zavojskom jezeru? Pa dobro, mi smo dužni da poštujemo više planske akte, tako da zato pitam, tu nema... Hoću, neću i mislim, jednostavno, plan je usklađen sa višim dokumentima i tu nema nikakve dileme, niti je taj viši dokument u nas u nečemu onemogućio. Ono što je bilo planirano, to je urađeno, dakle 500 metara od obale je područje koje je pokriveno planom. Nekoliko tih vikend zona je predviđeno planom, nekoliko kamp zona, pričali smo već o tome, dakle, šumsko poljoprivredno zemljište, ono što je bitno da će to biti osnov i uslov za dalji razvoj tog područja, pre svega sa aspekta zaštite prirodnih bogatstava, a naravno i za razvoj turizma, sporta, rekreacije i da će se omogućiti legalizacija objekata koji su u tom području, a stvorit će se uslovi, bit će predviđeni uslovi za dalju gradnju, kako u građevinskom području, tako i u poljoprivrednom.